Lijepi pozdrav u epizodi 2 videa Zajci u Budimpešti. Gdje se upravo nalazimo, reći će nam netko tko je, za razliku od mene, osobno kročio ovu crkvu, a to je Branimira. Junapot. I kako se zove ova crkva? Upravo gledamo kadrove iz crkve Rana Svetog Franje u Budimpešti. A povod posjeta je? Koncert kojim ćemo uljepšati srebrni jubilej djelovanja fra Vencela Tota. Koliko sam doznala, riječ je o svećeniku, fratru koji djeluje to već punih 25 godina u Mađarskoj. Svake nedjelje služi misu na hrvatskom jeziku i jako je značajan za Hrvate u toj zemlji. Tako da ne čudi da su na ovaj događaj došli i visoki uzvanici, a to su... Točno. Ovaj događaj organizirala je Hrvatska samouprava Budimpešte, čiji je predsjednik gospodin Stjepan Đurić ovdje, a prisutan je i hrvatski veleposlanik, dr. Mladen Anderlić sa suradnicima. A sada ćemo čuti i u nekoliko isječaka kako ste zvučali. Lehet. Šta si rekla bila da treba? Napraviti vlastiti mozaik čekića. To treba. Nakon održanog koncerta i druženja s domaćinima, još se malo obilazio grad. Mi sad idemo pogledati baziliku Svetog Šćepana ili Ištvana. To je to. A snimke tog obilaska pratimo uz retro zvuke mađarske pjevačice i glumice Katalin Karadi. Još su se neki članovi zbora okušali u solo pjesmi na karaoke zabavi koju možete vidjeti u epizodi 3. Do tada, lijepi pozdrav!